Svijet koji se pretvorio u globalno selo omogućio je da je sve postalo lokalno. S novim tehnologijama svi na svijetu su u nekom trenutku tamo, baš na lokaciji događanja, gotovo neposredno tamo, bez obzira koliko daleko se sam događaj zbio. Užurbanost svijeta koji je postao selo ispustila je iz vida nešto posve zaboravljeno, život na selu. Kvaliteta života u maloj sredini, mogućnosti posvećivanja radu, inovacijama, izumima, obitelji, druženjima, dostupnosti svih pogodnosti koje stvara mala sredina, omogućavajući time razvoj duhovnosti i čineći naše aspiracije inspiracijama za druge, a nas same čine boljima. Naš je zadatak ovdje predstaviti vam našu gospodarsku zonu pod Udbina, zonu proizvodne i poslovne namjene, koja leži u blizini križanja hrvatskih autocesta. Želja nam je da vam ovo bude vodič i poziv do našeg skorog susreta. Mogli smo ovdje govoriti o interesu, o zajedničkom interesu, opisujući naše potencijale i otvorene mogućnosti koje vam nudimo, ali smatramo da usto moramo reći dobrodošli na zajednički put i život, koji ćemo označiti zajedničkim koracima. Mi otvaramo gospodarsku zonu kako bismo se upoznali s vama i vašim željama i interesima, ali to na zajedničkom putu nikad nije sve. Pogledom na kartu lako je prepoznati naš geografski položaj, njegove goleme šumske površine, izvore pitke vode, poljoprivredne površine, što nužno navodi na to da smo posvećeni proizvodnji hrane, drvnoj industriji, stočarstvu, obnovljivim izvorima energije, turizmu. Gotovo 60% površine svih nacionalnih parkova u Hrvatskoj na području su naše županije. Iz ovog kratkog prikaza jasno je da su smjerovi koji vode prema budućnosti ekološka poljoprivreda i sva prateća industrija vezana uz plasman i pakiranje poljoprivrednih proizvoda, prerada i obrada drva, od dizajna, izrade namještaja do prodaje, turizam i obrti koji nastaju paralelno s njim. Neće nam biti teško početi i s malim ulaganjima, niti će biti teško pomoći da se stvore klasteri. Kao lokalna zajednica pripremili smo niz pogodnosti, kako kroz porezni sustav za koji smo kao općina mjerodavni, tako i kroz mogućnosti edukacije od dječjeg vrtića do osnovne škole. Isto tako u suradnji s državnim institucijama priredili smo za naš prvi susret i cijeli niz nacionalnih poticaja za vas. Spremni smo zajedno s vama proći kroz sve pogodnosti koje se nude za poticanje investicija i unapređenje investicijskog okruženja. Zajedničkim radom želimo doći i na europske fondove regionalne suradnje i razvoja. Dobro smo proučili sve komparativne prednosti koje Udbina, kao geografski potencijal i okruženje, ima i svjesni smo i svih nedostataka, ali smatramo da su prednosti znatne. S vama kao partnerom spremni smo podijeliti naše inpute, kao što su povoljan zemljopisni položaj, plodno tlo, prirodna bogatstva, ljudske potencijale, temeljeći naš zajednički put na efikasnosti i inovacijama, tehnološkoj spremnosti, dobrim zdravstvenim i obrazovnim institucijama, socijalnom kapitalu koji želimo podijeliti s vama na tom zajedničkom putu. Udbina u svojoj poslovnoj zoni želi raditi proizvode bolje od drugih i raditi bolje proizvode od drugih proizvođača. Posvećeni smo kvaliteti, kako života, tako i naših proizvoda. Kroz inovativnost želimo zajedno s vama stvarati, sudjelovati u procesu ciljane promocije vašeg ulaganja i kroz ciljane sektore proizvodnje i poslovanje koje smo napomenuli. Mi kao općina posebno se pripremamo za vas. Držimo da ćemo jednoga dana postati zajednička obitelj proizvođača i inovatora, usluga i servisa, a možda i nešto više. Za vas sada imamo blizinu važnih cestovnih i željezničkih koridora, blizinu aerodroma i luka, dostupno zemljište, bez obzira radi li se o kupnji ili najmu, dostupnost naših općinskih službi na svim razinama administrativne i komunalne infrastrukture, dozvola, smanjene troškove lokalnih davanja, raster državnih poticaja, razvojne resurse fokusirane na vaše potrebe, jasnu želju za promjenom stanja kroz jasnu strategiju i jasne ciljeve. Naše prioritete usklađujemo s vašima putem efikasne lokalne uprave, koja smatra da kvaliteta života proistječe iz jasnog stava prema proizvodnji, zaštiti okoliša, održivom razvoju i obrazovanju. I naravno, nikad ne zaboravljamo na kvalitetu našeg zajedničkog življenja. Smatramo da kao članica Europske unije imamo nužnu političku sigurnost, u kojoj zakonski okviri i poslovno okruženje predstavljaju poticaje, a ne brane razvoju.
gdje kvalificirana radna snaga i cijena rada nisu kočnica, nego uvjet razvoja, gdje poslovna zona Udbina želi ispuniti sve standarde modernog poslovanja i konkurentnosti kroz dostupnost domaćeg, europskog, bliskoistočnog i azijskog tržišta, kroz dostupnost radne snage, nekretnina na našem području, izgrađene infrastrukture, uvjeta življenja, općih dobrih uvjeta poslovanja putem raznolikosti krajolika, od visoravni do mora. I sve to smatramo izazovom koji zajedno s vašom energijom čini sinergiju našeg zajedničkog pothvata u ispunjenju poslovnih prilika koje nam zajednički stoje na raspolaganju. Na tom putu spremni smo vam pružiti svaku podršku u svim fazama investicijskog projekta i rado vas očekujemo u našoj sredini, kako bismo predstavili sebe, upoznali vas i prikazali vam naše potencijale i u najkraćem mogućem roku odgovorili na vaše upite, uvijek imajući na umu vas i u potpunosti fokusirani na vaše želje i potrebe. Pristupite nam s povjerenjem. Ova prekrasna priroda odgojila je zajedno s našim roditeljima generaciju ljudi u koje možete imati povjerenje i s kojima možete ispuniti snove. Dobrodošli u poslovnu zonu Podudbina.